Srdačan pozdrav i dobrodošli na Sagape kanal posvećen moći gostoljubivosti. Ja sam Sanja Krmpotić, mentorica za gostoljubivost, lojalnost i zadržavanje gostiju i klijenata i iskreno se nadam da će vam pouke iz ovih videa pomoći da i vi bolje zadržite svoje goste i klijente i povećate njihovu lojalnost. Današnji video se tematski nadovezuje na prethodni u kojem sam govorila o 3 osnovne i univerzalne stvari koje žele svi naši gosti i klijenti bez obzira kojom se djelatnosti mi bavili i što je vrlo bitno imati na umu. I htjela bih se prije svega zahvaliti vama na podršci i na sjajnim komentarima, među kojima bi izdvojila komentar gospođe Sonje sa Krka koja je izvrsno primijetila da neovisno o cijeni koju gosti plaćaju, oni imaju ta očekivanja. Tako da ona nisu vezana isključivo uz luksuzne objekte i ponudu i to je nešto što moramo imati na umu. Isto tako, koliko god se mi usavršili u ispunjavanju tih želja, osnovnih želja i očekivanja naših gostiju, da bi pružili izvrsnu uslugu, jako je bitno da budemo stalno u toku, da pratimo nove trendove, jer se ukusi i želje naših gostiju stalno mijenjaju, tako da je vrlo važno da znamo, pogotovo sad u ovim okolnostima u kojima se i trenutno nalazimo, gdje se te želje i očekivanja još brže mijenjaju. Naime, predviđanja stručnjaka za kvalitetu usluge u 2021. godini su brojna i ja sam izdvojila neke trendove koje ću i danas podijeliti sa vama. Jedan trend koji inače već se odvija neko vrijeme i nastavit će se odvijati, a to je da su naši gosti i klijenti da će nastaviti biti pametniji u pogledu kvalitete usluge i iskustva koje se pruža klijentima. Naime, gosti i klijenti su sve manje tolerantni prema propustima i zahtijevaju bolju i kvalitetniju uslugu jer znaju da je to moguće. Prema najnovijim istraživanjima čak preko 90% gostiju i klijenata je spremno otići radi loše usluge. Tako da je pogotovo s obzirom na ovu situaciju vjerujem da će te brojke i dalje ostati tako visoke. Također isto ono što je vrlo bitno spomenuti je da budemo svjesni da nas zapravo naši klijenti i kvalitetu naše usluge više ne uspoređuju samo unutar djelatnosti u kojoj se mi nalazimo, znači horizontalno, nego uspoređuju sa kvalitetom usluge koju dobivaju i negdje drugdje, znači izvan naše djelatnosti. Jedan moj osobni primjer je, recimo od prije godinu dana imam novu frizerku i kada sam prvi put ušla u njezin frizerski salon, primijetila sam ono što meni nekad gosti znaju govoriti, da se ovdje dešava nešto drugačije po pitanju interakcije i komunikacije sa klijentom i kasnije sam saznala da se gospođa stalno educira ne samo o novim frizerskim tehnikama, nego i u komunikaciji sa svojim klijentima. I onda sam se pomislila, ako jednu takvu educiranu razinu komunikacije dobivam u jednom frizerskom salonu gdje mi ipak najbitnija frizura, to ću itekako onda očekivati, ako ne i više, u ugostiteljskom objektu. Tako da je vrlo bitno to imati na umu, da nas naši gosti i klijenti stalno, odnosno ne nas, nego našu kvalitetu usluge stalno uspoređuju sa drugima. Zatim idući trend je nešto što sam bila spomenula i u prošlom videu, a to je da su gosti i klijenti sve nestrpljiviji, tako da ono što žele po mogućnosti čim prije dobiti, odnosno sada. Zatim idući trend je također jedan koji onako najuspješniji su ga već i od prije počeli primjenjivati, međutim tokom ove situacije je pogotovo došlo do izražaja, a to je da pogodnost više nije opcionalna. Naime, i ona može činiti bitnu razliku u odnosu na konkurenciju. Jedan izvrstan primjer za to je recimo dostava. Naime, dostavu su prije imali neki objekti i to je bilo nešto što je onako bilo zgodno imati, međutim u međuvremenu su mnogi objekti uključili dostavu u svoju svakodnevnu ponudu. Na to se nadovezuje još jedan trend na koji bi vam posebno htjela skrenuti pažnju. I od svih ovih trendova neka vam ovo bude jedan od onih trendova među prvima, koje ćete primjenjivati, a to je upravo pojednostavljivanje svih procesa.
Naime, naši gosti i klijenti uistinu ne žele gubiti svoje dragocjeno vrijeme i svoju energiju na komplicirano poslovanje sa nama. Znači na komplicirane oblike komuniciranja, rezerviranja ili procesa kupovine i tako dalje. Oni žele da je to što jednostavnije, sa što manje koraka ili klikova ako je online. Tako da je vrlo bitno da se potrudimo maksimalno pojednostaviti našim gostima i klijentima poslovanje sa nama i omogućiti im da uštede svoje vrijeme, da dobiju sve informacije pravovremeno. Recimo jedan primjer, kada vam gost pošalje upit na mail, odgovorite im onda ne samo sa informacijama koje su tražili, nego i sa informacijama koje iz svog iskustva znate da će im dobro doći. Jer bit će vam na tome uistinu vrlo zahvalni. Jer koliko god mi bili mili i dragi, ako je komplicirano i naporno surađivati sa nama, gosti i klijenti će otići negdje drugdje. Zatim ima jedan trend koji se ubrzao u posljednjih godinu dana, a to je sve veća automatizacija i digitalizacija iskustva naših klijenata. Naime, mnoge tvrtke su počele koristiti tehnologiju ubrzano koju bi inače počeli koristiti eventualno u nekih idućih 3 do 5 godina, tako da mnogi su pokrenuli web shopove, a ima također jedan trend koji već neko vrijeme traje, ali sad se također ubrzao, među hotelskim lancima, a to je da su hotelski lanci počeli digitalizirati na način da se recimo sa mobitelom može apsolutno sve napraviti. Znači od rezervacije smještaja, check-in, check-outa i plaćanja, tako da gost ne sretne niti jednog jedinog čovjeka. Međutim, svijet naravno ide dalje, tehnologija se dalje razvija i što je sasvim u redu, ali nešto što se sigurno još dugo neće promijeniti, odnosno što će ostati isto, a to je potreba čovjeka za međuljudskom interakcijom i za poštovanjem i za priznanjem, ono kada pozdravimo našega gosta, kad mu zaželimo dobrodošlicu sa smiješkom, kad mu se zahvalimo što nam je došao. Naime, to nešto što i dalje ljudi će imati za tim potrebu i mnogi su to spremni platiti više. Međutim, tehnologija nam itekako može pomoći u jednom drugom trendu. Bila sam ga spomenula također i u prošlom videu među dodatnim očekivanjima naših gostiju i klijenata, a to je personalizacija. Naime, personalizacija sve više, znači u digitalnom obliku dobiva jednu osobnu razinu, u tome smislu da nam upravo sofisticirani CRM sustavi omogućuju generiranje podataka koji nam onda pomažu, znači, kreirati jedno personalizirano iskustvo za našega gosta. Što to znači? Naime, neke kolege se možda neće složiti sa mnom, ali iz mog osobnog iskustva gosti itekako vole da ih se sjetimo, da znamo tko su, da pamtimo što oni vole, što ne vole i da pamtimo, znači, naše prethodne susrete i razgovore. I upravo u tome nam može i pomoći nova tehnologija. I sad dolazim do jedne riječi koju sam već do sada više puta spomenula i sigurno ću je još puno puta spomenuti, a to je upravo riječ 2021. godine, a to je empatija. Naime, koliko god naši gosti i kupci se prilagodili i prihvatili ove online alternative i također ove digitalizirano iskustvo kupovanja, i dalje postoji potreba i dalje mnogi čeznu doći u kontakt sa nekim s kim mogu popričati u rješavanju njihovog problema. Tako da evo, empatija je uistinu velika riječ i to je nešto što moramo primjenjivati i prije, a pogotovo sada. Na kraju bih tu spomenula još jedan trend koji sam mogla staviti i na sam početak s obzirom da je jako važan, a to je upravo važnost brige o zdravstvenoj sigurnosti naših gostiju, klijenata, ali i djelatnika. Naime, to je nešto o čemu trebamo voditi računa, neovisno o mjerama, znači definitivno pružiti osjećaj sigurnosti našim gostima i više nego što same mjere propisuju, ili barem onoliko koliko to mjere propisuju. Naime, nakon prvog lockdowna prošle godine, na početku sezone, kontaktirala me jedna klijentica i rekla je: Sanja, mi se toliko trudimo sve dezinficirati, sve stolove, stolice nakon svakoga gosta, držati razmak, pridržavati se svih mjera, i onda gosti dođu i kad se međusobno prepoznaju, prilaze jedni drugima, grle se, i tako da sva je bila u čudu.
Međutim, ja sam joj rekla da neka nastave oni raditi to što su radili do tada i brinuti o svojim gostima, jer odluka je gosta i njegova odgovornost da će on nekom drugome prilaziti i grliti se, ljubiti. Međutim, bitno je da gosti vide da je njima stalo. I to se kasnije pokazalo i točnim, jer gosti su itekako primijetili njihovu brigu i svakodnevno su im se zahvaljivali i govorili da se osjećaju tako sigurno kod njih u odnosu na neka druga mjesta. Evo, ovo su neki trendovi koje sam ja izdvojila, mada naravno ima puno drugih predviđanja i trendova i vjerujem da ste i vi također sami primijetili i počeli primjenjivati neko od njih, ali u svakome slučaju kada se odlučujete da li ćete ili nećete primijeniti neku od ovih preporuka, uvijek imajte u fokusu i na umu dobrobit vaših gostiju, klijenata, ali i djelatnika. Hvala vam lijepa na vašem vremenu i na posjeti Sagape kanalu i želim vam puno uspjeha u vašem daljnjem poslovanju. Srdačan pozdrav!